Dobro jutro u drugom ljetnjem danu. Četvrtak je 22. juni, slušate podcast Šta ima, a moje ime je Aida Đugum. Ja sam Lila Omeregić-Ćatić i hajde odmah da čujemo šta ima ovog četvrtka. Premijer Mađarske Viktor Orban danas je u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Prvo boravi u Sarajevu, a u petak bi trebao posjetiti Banja Luku, gdje će se sastati sa političkim predstavnicima tog BH entiteta. Orbana će u Sarajevu dočekati predsjedavajuća vijeća ministara BiH Borjana Krišto, a planiran je sastanak Orbana sa članovima rukovodstva oba doma državnog parlamenta te sa članovima predsjedništva. Također je najavljeni susret Mađarske i BH delegacije. Orbanovu posjetu najavio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, a inače mađarski premijer obišao je ovih dana i zemlje Zapadnog Balkana, Srbiju, Crnu Goru i Albaniju. A ova vijest baš zabrinjava. Roditelji djece oboljela od cistične fibroze u Federaciji BiH izlaze na proteste, jer njihova djeca nemaju prijeko potreban lijek. I naravno da od vlasti u Federaciji očekuju hitno osiguranje financijskih sredstava. To je još prošle godine prihvatio parlament, kaže za podcast Šta ima Elvira Muhić, predsjednica Udruženja za cističnu fibrozu. Pitanje je lijek koji liječi uzrok bolesti, inovativan je u svijetu i toliko je, ima pozitivne efekte da je već dostupan u Europskoj uniji, u svim zemljama regiona i od septembra prošle godine dostupan je i u entitetu Republika Srpska. Dakle, samo su djeca u Federaciji Bosne i Hercegovine diskriminisani upravo iz razloga evo što žive u Federaciji. Mi rješenje ovog problema čekamo skoro punih godinu dana. Ne možemo čekati. U pitanju je lijek koji se mora početi koristiti čim prije. Svako oštećenje organizma povećava šanse za kontraindikacije za implementaciju ovog lijeka. Djeca oboljela od cistične fibroze, kojih u Federaciji BiH ima 28, mjesecima čekaju na lijek Kaftrio, a godišnja terapija za jednog pacijenta u ovom trenutku košta 250.000 eura. I eto, nakon godina čekanja, danas će zvanično biti puštena u rad nacionalna kontakt tačka BiH za saradnju sa Europolom. A inače, BiH je do sad bila jedina država Zapadnog Balkana bez te vrste saradnje sa Europolom. Jeste, važno je to da kažemo da će kontakt tačka biti smještena u Ministarstvu sigurnosti, jer upravo je lokacija dugo bila problem za vlasti u Bosni i Hercegovini. Iz Republike Srpske nisu željeli da bude smještena u Direkciji za koordinaciju policijskih tijela, jer to po njihovom shvatanju nije nadležnost direkcije. Eto, našli su je, a kontakt tačka za saradnju sa Europolom znači korak naprijed u borbi protiv organizovanog kriminala i terorizma. Ozbilja nam je ovaj četvrtak, pa ću tako da najavim malo lepršaviji sadržaj. Mm-hmm. Počinje Međunarodni festival folklora u Sarajevu i trajaće 4 dana. Super, super, bit će šareno i razigrano. Dolaze društva iz BiH, Srbije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, a festival počinje defileom na Wilsonovom šetalištu. Inače, ovaj festival folklora prvi put je održan u augustu prošle godine kada je došlo više od 300 učesnika. Lijepo je gledati djevojke i mladiće kako plešu u nošnjama, iako ja ne znam igrati niti jedno kolo. Pa eto, odoh da učim da se ja malo pridružim njima. Aj ti uči, ja odoh na bazen da se malo rasladim. Hajde, čao. Ćao.